javno se želimo zahvaliti treneru Kiroviću, njegovom stožeru, na dosadašnjem radu i na svim rezultatima koje je ostvario dok je bio trener Dinama. To je nešto što ostaje vječno, što je nepobitno i sigurno da je sa svojim rezultatima postavio visoku ljestvicu za idućeg trenera. Do daljnjega momčad će voditi Sandro Perković, to je jedan mlad trener velikog potencijala koji dugo u našem sustavu. Vrhunski poznaje momčad i budite uvjereni da je momčad u dobrim rukama. Kada govorimo o potencijalnim igračkim pojačanjima za Dinamo, nikad direktno ne ulazimo u komentare o potencijalnim imenima, ne licitiramo s imenima u javnosti, Dinamo je velik klub i to stvarno ne bi bilo ozbiljno. Sve analize radimo iz zatvorenih vrata i kažem, sve će to biti pravovremeno komunicirano. Imamo jasnu sliku šta bi trener Dinama trebao posjedovati. Dinamo nije lagan klub, jako teško je raditi u Dinamu, tako da sigurno ćemo uzeti potrebno vrijeme da nađemo idealnog kandidata. Kriteriji su jasni, to treba biti trener koji zna razvijati igru, trener koji se može nositi sa pritiskom Dinama, trener koji zna voditi momčad koja bi trebala imati dominaciju gotovo uvijek. Moramo iskreno reći da trener Kirović je ostavio momčad u puno boljem stanju nego što je zatekao, tako da smo mi napravili iskorak i odluka naša je bila da je u ovom trenutku za klub, za momčad najbolje da donesemo takvu odluku i da krenemo u drugom smjeru i naravno da dugoročno želimo težiti tome da smo još dominantni u HNL-u, a u Europi da budemo puno konkurentni nego što smo to bili do sada. Raspolažemo, ali isto tako morate znati da nije uvijek ni samo cijena garancija da trener koji dolazi je kvalitetna za Dinamo. Naravno da uvijek mislimo ako nešto platimo skupo, da je to i garancija kvalitetna.